Treba da protekne u miru i dostojanstvu. Mi mnogo nećemo pričati, rekli smo sve što smo imali da kažemo. Posle moje diskusije, drug Lazo Malešević će imati riječ i drug Vučak u ime organizacijskog odbora pročitat će naše stavove i viđenja, tako ćemo se dalje ponašati i vladati. A mi smo na ovim prostorima živjeli, živimo i živit ćemo buduće u miru i slozi. Živjeli! Hvala i vama također. Pozivamo kulturno-umjetničko društvo iz Debeljaka da izvede igre. Dragi sugrađani četiri mjesne zajednice, dozvolite mi da se obratim vam sa par riječi. Radili smo našu finu Jugoslaviju 45 godina, a nećete mi zamjeriti ako kažem, nađe se šest usijanih glava koji hoće u našu finu zemlju da razore prije šest mjeseci nego što su primili funkcije. Dok radnička klasa gladuje, fabričke hale se zatvaraju, dokle naši velikani za jedan ručak 27 milijardi dinara plaća po jednoj osobi. Da li je to normalno, a radnička klasa gladuje? Dragi sugrađani, poštivamo se kao komšije, ne dozvolimo da ulije zla krv među nas, da one velikane osujetimo da ne mogu raditi ono što hoće, jer radnička je klasa jača. Nećemo dozvoliti da u đačke klupe ulaze kalašnjikove, mjesto knjiga i olovka i mapa koje treba da uče. Ne dozvolimo miješanje. Ne dozvolimo miješanje stranih trupa što pojedinci traže u našu finu Jugoslaviju. Mi ćemo Jugoslaviju odbraniti i sačuvati jedinstvenu Bosnu i Hercegovinu u Jugoslaviji. Zato, dragi građani, poručimo našim velikanima, hoćemo mir, hoćemo hljeba, a radnika klasa hoće rada i nije slušala još raditi. Mir i pravo. Hvala i vama i drugu Lazaru koji proklamuje ono što vjerujem svi ovdje želimo. Hvala mu još jednom. Građani mjesne zajednice Grbanja, Ada, Česma i Debeljaci, građani Banja Luke, građani Jugoslavije, zdravo!
Počašćen sam što vam se mogu obratiti danas sa ovoga mjesta da podijelim sreću sa vama što smo se okupili ovdje danas da se družimo. Ujedno svoju veliku bol zbog posljednjih događaja u našoj zemlji jer kao što znamo njihovo ratno razaranje i pred našim vratima. Danas kada doživljamo finale ovog našeg mirovnog pokreta, poslije manifestacija koje su održane po našim mjesnim zajednicama, nemojte posustati. Sastavit ćemo se i dalje, ako treba, širom naše Jugoslavije do konačnog mira. Želim da podsjetim danas vas građane ovdje prisutne da smo u proteklom periodu imali dobru saradnju na ovim našim mjestnim zajednicama i sretan sam što mogu konstatovati da nismo imali ni jednog ekscesa na našim prošlim mitizima po mjestnim zajednicama kao i na turniru mira u malom nogometu koji se održava u mjestnoj zajednici Debeljaci. Na našem putu mira nije se našlo ništa što bi pomutilo saradnju između nas i naših komšija iz gore navedenih mjestnih zajednica pa i šire. Naprotiv, mi činimo sve da naša saradnja bude još veća kako bi obezbedili mir, bezbjednost svim našim građanima. S obzirom da živimo u više nacionalnoj sredini, molio bi sve građane da i dalje gledaju i čuvaju dobre komšijske odnose, jer i oni su svima nama u ovom trenutku itekako potrebni. Koristim ovu priliku da pozovem sve ljude dobre volje, bez obzira na stranačku pripadnost, vjeroispovijest, opredjeljenost, da se priključe u ovaj mirovni pokret i podrže nas u istom, u našem stremljenju, u borbi ka vraćanju povjerenja, uvažavanja među našim građanima i borbi za očuvanje mira. U ovim teškim vremenima kada svaki normalan čovjek zna da oružje izaziva novo oružje, kada krv izaziva novu krv, mi smo danas ovdje jer želimo da našim prostorima vlada mir i samo mir. Odgovornim ljudima, političarima i našim nacionalnim vođama poručujemo, neka obuzdaju svoje nacionalne strasti i svoj hir, jer mi smo obični građani ove zemlje i imamo pravo na suživot, prijateljstvo, sreću i mir. Svima onima koji zveckaju oružjem i misle da se tako tiče demokracija, poručujemo sa ovog mjesta da je njihovo oružje nemoćno pod mirovnom armijom ljudi zdravog razuma koji su spremni da svoje probleme rješavaju kao sav civilizirani svijet dijalogom, uvažavanjem interesa svih građana. Gospodin Ošoj koja drema u svojim udobnim foteljama dok u selima i gradovima našim traje rat u kome proliva krv nedužnih i nevinih građana naše zemlje i uništavaju materijalna dobra, dok oni kuju planove o raspadanju zemlje i mijenjanju granica naše zemlje i podjeli Bosne i Hercegovine, poručujemo sa ovog mjesta. Gospodo, tupe su vam te makaze kojima ste zamislili da izdržate našu Herceg Bosnu. Tupe kao i vaše glave u kojima se rađuje te ideja. A da biste znali, gospodo, kada bi čovjek uzeli srce, tada bi on bio mrtav čovjek. Tako isto, kada bi ovoj zemlji uzeli Bosnu, ona bi bila zemlja mrtvih. Jer Bosna i Hercegovina je od uvijek bila takvom i uvijek će biti. Ona je moja i tvoja zemlja, moje sestre i tvoje sestre, i moga i tvojega brata. Ona je uvijek bila i takvom će uvijek biti zemlja muslimana, Srba i Hrvata. Nek ne pokušavaju da vrate točak istorije unazad, nek ne prekopavaju porušile na naše teške prošlosti, podsjećaju nas na genocide koji nam i danas nesobično nude, jer i oni su iza nas, bilo ne ponovilo se nikada više, jer mi smo civilizovani ljudi i naš put može da vodi samo naprijed u društvo razvijenog svijeta, društvo izobilja i sreće. Gospodo, dosta nam je život ranjenja i suza, od danas je vrijeme da počnemo i da živimo. Još uče bili smo zemlja sa velikim ugledom u svijetu.
pokretu, osnivači nesvrstanih, nesvrstanog pokreta, borci za mir. A danas smo dočekali da nam diplomacije stranih zemalja okreću leđa i zalivaju se nas kao oazu koja ne pripada civilizovanom svijetu, koja srlja u propast. Ovdje mi se nameće pitanje, a postavljam ga i vama prisutnim građanima. Ko je taj ko nam u ljude naše, u zemlju našu, u zjenicu oka našeg mira? Zar baš moraju ponovo hiljade nedužnih da padnu zbog onoga što imali smo već, zbog mira? Hvala. Pitate me zašto volim svaki kamen zemlje ove, zašto volim njena brda, ravna polja i dolove. Za jedinstvo i slobodu velike smo žrtve dali, sijali smo krv i kosti, divovi su mnogi pali. Domovina, to je moja, zemlja mojih pradjedova, zemlja bratstva i jedinstva njenih kćeri i sinova. Eto zašto u svom srcu ja ljubavi nosim plamen, zašto volim ove zemlje, svaku stopu, svaki kamen. Niste valjda posunjali da kulturno-umjetničko društvo Danko Mitrović Vrbanje neće večeras nastupiti. Igre iz Srbije, izvođač kulturno-umjetničko društvo Danko Mitrović.
Nema veze što ne opušuje. Sve flaše vratite fino u gajbu ovde. Sve flaše. Nema, vi ste snaga mladi. Ja i Lazo na jednoj nozi, nas dvojca i jedan čovjek. Ove naše proslave. Hoće, ne, tamo sjedite. Dobro je, da. Hoće da sklopite.